kolegice Ahmetović, vidjet ćemo provođenje tih sankcija jer vidimo da u nas bez problema nađu nekog fiktivnog arapskog šeika, ovaj u nas ruski kapital itekako neovisno o sankcijama ovaj se upliće u gospodarske procese, tako da sam uvjeren da će MOL pronaći načina za plasirati i derivate proizvedene od ruske nafte, ali moguće je da ste u pravu da ćemo nakon uvođenja ovih sankcija zapravo po puno skupljim cijenama kupovati derivate nastale od hrvatske nafte koju smo potpisom Tomislava Ćorića na onaj memorandum dakle preusmjerili prema mađarskim rafinerijama, ugasili sisačku rafineriju, a evo riječka se, iako to se nigdje ne događa, dakle da se rafinerija gasi zbog remonta, u nas je to slučaj, tako da evo ostali smo i bez riječke i bez sisačke rafinerije i naravno da kolegama iz HDZ-a ne odgovara ova tema. Danas su bili na prvoj crti, dakle gledao sam te hrabre jurišnike, borce koji su branili ukrajinski narod, danas ovaj od Zekanovića do od feldmaršala Baće, ne znam i ostalih, ovaj bilo ih je zanimljivo slušati. Čudim se što oni nisu ti koji ovaj predvode tu obuku, ali moguće da se i to dogodi, možda odu i u Ukrajinu. Ali ono što sam želio svakako reći, ova rasprava je jako bitna, ja se zahvaljujem evo klubovima koji su inicirali ovu raspravu, mi smo jedni od potpisnika, ali mislim da je inicijativa došla iz kluba SDP-a, ako se ne varam. Tako da istražno povjerenstvo o INI, onom što se događalo oko INE je svakako potrebno. Doduše znamo od početka da vladajući nisu za to, gledao sam nastup večeras predsjednika Sabora Gordana Jandrokovića i njegov argument zašto su oni protiv istražnog povjerenstva o INI je taj da su se na antikorupcijskom vijeću održavala protuposlovnička saslušanja. Pa valjda bi onda argument to trebao biti za osnivanje antikorupcijskog vijeća, jer ako se nešto radi protuposlovnički na antikorupcijskom vijeću, pa idemo napraviti to poslovnički i to kroz puno jači instrument od samog antikorupcijskog vijeća, to je istražno povjerenstvo, jer mi na antikorupcijsko vijeće možemo pozvati svjedoke, ali se oni ne moraju odazvati. Na istražno povjerenstvo se onaj koji je pozvan mora odazvati. Ali sasvim je jasno iz toga da nema stvarne volje da se uopće istraži što se događalo u INI, oko INE, da se vidi, dakle, kažu sad pokrenuta istraga. Ali nije pokrenuta istraga oko političke odgovornosti. Tko je politički odgovoran? Da su postavljeni ljudi u upravu INE, da ti ljudi ništa nisu primijetili, da ti ljudi nakon što ih se pozvalo da daju ostavke, sada tuže državu zbog toga što više nisu članovi uprave INE, postoji li nekakva politička odgovornost? Ili u Hrvatskoj riječ odgovornost i politika ne mogu istu rečenicu. Meni se čini da je to tako, posebno kad se radi o HDZ-ovim kadrovima. Dakle, nikad nismo čuli priznanje odgovornosti od strane premijera Plenkovića za te ljude koje je postavio, a u više sam navrata govorio. Markotić bio je MOL-ov čovjek u upravi INE, Dalić jedini naš član uprave INE koji nije svjedočio u Hrvatsku korist na arbitraži, dakle to su vaši prijedlozi, i Barbara Dorić, žena koja je bila na čelu LNG-a, istovremeno govorila protiv LNG-a. Dakle, to su vaši kadrovi koji ste vi imenovali u INU, imate obraza onda govoriti da netko radi za Ruse. Pa vi radite za Mađare, a onda možda posljedično i za Ruse. Dakle, vas se može povezati sa Rusima. Osim toga, govorio sam danas, PPD je upravo HDZ-u dao pozajmicu. A mene PPD tuži, traži od mene 25.000 kuna zbog onog što sam govorio, iznosio u javnost. I tu su stvari sasvim jasne. Vi ne želite ovu raspravu, vi od nje bježite, vi se skrivate iza napaćenog ukrajinskog naroda koji je izložen ruskoj agresiji, i pokušavate ovom smiješnom pričom koju ste danas pokušali ovdje izvesti, prikazati sebe kao nekakve zapadne faktore, dakle one koji su uz ukrajinski narod, a sve nas koji se s vama ne slažemo jer kršite Ustav, kao Putinove igrače i one koji zagovaraju Rusku Federaciju.
Replika prva, poštovani Marin Miletić. Hvala vam predsjedavajući. Kolega Grmoja, energetska neovisnost je ključ nacionalne sigurnosti. Države koje su energetski neovisne, one su i slobodne. Kako biste vi komentirali državnike, ljude koji vode državu, koji u jeku energetske krize, na mig čovjeka koji paradira okolo sa šalom velike Mađarske, gasi bez da trepne sisačku rafineriju i u jeku te iste energetske krize riječka rafinerija, kolegice odgovaram, do travnja sigurno će biti potpuno zatvorena. Zar se tako ponaša netko koji je državnik, ko brine o slobodi svoje države, svoga naroda, građana i o energetskoj stabilnosti države na čijem je čelu? Tako se ponaša netko koji ispunjava zadaće i netko ko misli da će ga povijest pamtiti po tome da je uveo Hrvatsku u određene međunarodne asocijacije. Ja da obnašam tako odgovornu dužnost kako obnaša premijer Plenković, želio bi ostaviti hrvatskom narodu mogućnost da bude upravo takav kakav ste vi rekli da treba biti. Što suvereniji, teško je biti, posebno ovako malom narodu, biti u potpunosti suveren, što suvereniji, što neovisniji, što gospodarski snažniji, a to je moguće samo dakle na način da vodimo politiku koja dugoročno uzima u obzir sve faktore. Imao je netko iz oporbe jako dobru inicijativu, solari na Banovini, amandman, ne znam, socijaldemokrati, jako dobra stvar. Svaka županija 400.000 kuna daje kao pomoć za ogrjev najugroženijima. Zašto tim ljudima ne pomognemo tako da im se instaliraju mikrosolari na njihove krovove i riješili smo, Poštovani Ante Kujundžić. Hvala predsjedavajući. Poštovani kolega Grmoja, dakle ako INA ostavimo po strani, faktički u našoj Hrvatskoj ispada da gdje god mi zagrebemo se nešto pojavi. Ukoliko krenemo konkretno od HEP-a, ministar šalje unutrašnje nekakve kontrole, što je vrlo indikativno da se događa jedan oblik pukotina. S druge strane, poprilično su vrlo jasne indicije da je HEP u popriličnim dubiozama kreditima, ali čuli smo i od kolege Troskota, a i uskoro će i javnost dakle čut, dakle da je riječ o poprilično, pa ne znam, kataklizmičkim pogodovanjima dakle unutar samoga HEP-a. Isti taj ministar dakle kao revizijsku firmu unutar HEP-a zove dakle onu koja ima dva zaposlena, što je vjerovatno svojevrsni oblik alibija u budućnosti, jer definitivno nas u budućnosti čeka jedna bomba koja će puknuti, a imat će na sebi naljepnicu HEP. Odgovor. Davor Filipović je često u javnosti predmet sprdnje. Prikazuje ga se kao čovjeka koji ništa ne kuži i koji ništa ne shvaća, a ja ga tako ne doživljavam. Dakle, neovisno o tome kako ga mediji predstavljali. I ja mislim da je on shvatio kakav reputacijski rizik za njega i njegovu poziciju nosi stanje u HEP-u i da je to pokušaj nekakvog pranja prije onoga što bi se moglo dogoditi. Dakle, on je sam sebe nekim svojim nespretnim izjavama doveo u takvu situaciju da ga javnost tako doživljava, ili ja ga doživljavam puno bolje nego što ga doživljava javnost. Ne u smislu da je on nekakva, ne znam čovjeka, ne znam, ne ulazim u njegovo poštenje i to, ali što se tiče nekakvih kapaciteta, mislim da shvatio što mu se sprema. A sad tu reviziju od dva čovjeka je smiješno, ali pitanje je da je uzeo nekoga boljega, što bi se dogodilo i što bi se otkrilo. Tako da, mislim da i tu pametno. Sanja Radolović, sljedeća replika. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, pa da nastavimo u istom tonu vezano za HEP. Vidite, ja se mogu složiti s vama, ministra Filipovića ne poznajem osobno, ali ono što mene muči je zapravo da on kao resorni ministar
u čijem zapravo resoru je sam HEP, apsolutno nema nikakvu kontrolu mogućnosti nad pomahnitalim premijerom i onom što želi da provede. Pa kako vi komentirate činjenicu da će HEP godinu završiti sa 4,5 milijarde kuna gubitka, a premijer Plenković se jedno jutro probudio i rekao: dragi ljudi moji u HEP-u, molim vas osigurajte 6 milijardi kuna za protuinflacijske mjere, iako vi tog novca nemate, pa se HEP 2.11. zadužio kod dvije poslovne banke da bi dignuo kredit i osigurao taj paket protuinflacijskih mjera. Istovremeno te mjere vrijede do 31.3. i uopće ih nema u proračunu za narednu godinu. Kako komentirate taj nedostatak odgovornosti i zapravo suludo vođenje državnih kompanija? Odgovor. Dakle, ja smatram da se HEP doveo u takve probleme i zbog samog menadžmenta i razmjera korupcije u HEP-u. Budimo realni, u HEP-u kradu mnogi, nećemo reći svi, ali kradu mnogi, od nižih razina do ovih viših razina. I tu imamo taj problem, onda imamo problem da je, i to ste dobro rekli, da je premijer sad prebacio troškove ove pomoći građanima na sam HEP, jer samo država sama pomaže s nekih milijardu kuna. Pravo je pitanje zašto se država nije više uključila, s obzirom da je u ovom vremenu rasta cijena napunila državnu blagajnu, negdje s oko 5 milijardi, takve su procjene. Zašto se išlo opteretiti takav HEP koji nije uređen i gdje cure novci na sve strane? Ali to će se sve vratiti samom Andreju Plenkoviću i da, njega smatram glavnim odgovornim, jer njegovi ministri su samo ukras i evo, nekako nužno zlo. Replika, Miro Totgergeli. Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Kolega Grmoja, zašto lažete da želimo govoriti o energetici? Pa evo, vi i ja već drugo večer razgovaramo o energetici ovdje. Danas je ovo već druga točka gdje se govori o energetici. Ko je inicirao točku? Ali neću uopće sad govoriti o tome, nego piše meni Drago iz Đulovca. Pitaj Nikolu, gdje je pobjegao danas? I pitaj ga, je li on za pomoć Ukrajini ili protiv pomoći Ukrajini? Drago, jel? Recite Dragi da sam bio cijeli dan u Saboru, da sam imao ovdje slobodan govor, da sluša Drago, sad gleda ovo. Drago, ne znam evo u koju kameru, Drago, pozdrav, bili smo tu cijeli dan, imao sam slobodan govor i objasnili smo da ne želimo sudjelovati u protuustavnoj raspravi koju ste vi inicirali. A ovu raspravu koja je ustavna, koja je legitimna, koja je potrebna je inicirala oporba, a ne vi. I vi i ja sada raspravljamo o ovome zahvaljujući ne znam koliko 20 zastupnika, 20 i nešto koji su potpisali ovu inicijativu. A kad ste je stavili na dan ove rasprave koju ste vi sudbonosnom predstavili i koju su mediji pratili. Sad mediji uopće ne prate ovu bitnu raspravu. Hvala potpredsjedniče, 238. Kolega Grmoja, dva puta lažete sad. Prvo, rasprava na odboru za gospodarstvo vezana uz energetiku bila je inicirana na prijedlog predsjednika odbora koji je stavio točku na dnevni red i mi izglasali da se o tome raspravlja. A drugi put lažete jer tvrdite da ono o čemu smo danas raspravljali, a to je pomoć za Ukrajinu, da je protuustavna. Da ste slušali cijelu raspravu, svima je potpuno jasno da se ne radi o nikakvom protuustavnom prijedlogu. Možete išta u isto ljubav. Povrijeđen je članak 238. Dakle, ja sam slušao raspravu, ali slušao sam i ustavne stručnjake. Ovo način na koji vi idete progurati ovu točku je protuustava. A sama činjenica da stavljate glasovanje 15.12. pokazuje da se nadate da ćete pokušati izvući Plenkovića koji se naobećavao svega, a sada ne može ispuniti to. I lomit ćete vrlo vjerojatno određene klubove, ali već danas je vaš glavni glasnogovornik Zekanović rekao oko kojeg se kluba ne treba ni truditi. Tu je rekao, tu je osam sigurni, oni neće podržati sig, tako da se oko nas ne trebate truditi. Dobro vam je rekao Zekanović. Replika je bila vama i njemu, dobivate opomene.